Čak 13% ukupnog nacionalnog bruto domaćeg proizvoda generira se kroz postupke javne nabave. I upravo zato je važno da oni budu zakoniti i fair i da svi sudionici koji u njemu sudjeluju znaju svoja prava i mogućnosti. Kako i kada prigovoriti u postupku javne nabave, govorilo se na konferenciji Odgovornost za štete u javnoj nabavi koju je organizirala Sigma Business Consulting, tvrtka specijalizirana za savjetovanje u postupcima javne nabave. Javna nabava je jedan proces koji zahtjeva jako puno znanja, energije, transparentnosti u samom pristupu cijelom postupku. Isto tako je izuzetno važno u razvoju jednog društva, a kod nas ona generira negdje na nivou oko 13% GDP-a. Nešto manje nego što je to u razvijenim zemljama, u zemljama Europske unije je negdje oko 7% više. Da bi se i kod nas takav proces poboljšao, potrebno je puno energije i volje da se neke stvari promijene. Pokretanje postupka javne nabave ima određene pravne posljedice, kao i samo poništenje tog postupka. Tim posljedicama se u pravnoj praksi nije pridavao veći značaj. Stoga je pitanje koje mogućnosti gospodarskim subjektima pri tome stoje na raspolaganju. Obzirom da je Zakonom o javnoj nabavi propisana naknada za pokretanje žalbenog postupka u fiksnom iznosu od 5.000 kuna, bez obzira na procijenjenu vrijednost nabave, za očekivati je veću učestalost pobijanja. Statistike pokazuju kako je u ovoj godini broj žalbi na dokumentaciju o nabavi porastao s prošlogodišnjih 15,1% na ovogodišnjih 16,1%, a poništenja Državne komisije za kontrolu postupaka javne nabave su porasla s prošlogodišnjih 15% na više od trećine, odnosno 33,8%. Iako postoje normativni nedostaci i nedostaci u praksi sudova, najveći je nedostatak, smatraju stručnjaci, to što gospodarski subjekti još uvijek nisu prepoznali žalbu kao koristan alat za zaštitu svojih prava.